Znači, kao što znate, zakon o sprečavanju sukoba interesa novi je stupio na snagu tek početkom ove godine. I prvi puta su direktori gradskih poduzeća postali dužnosnici. Ono što mogu reći je da ćemo se mi potpuno uskladiti sa tim zakonom. Na neki način traje i proces prilagodbe i prema samom povjerenstvu za sprečavanje sukoba interesa veliki broj dužnosnika je postao u gradskim poduzećima i gradskim ustanovama. I recimo ono što je zanimljivo da je ravnateljica kliničke bolnice Sveti Duh isto tako postala prvi puta dužnosnik. Tako da, što se tiče, mi ćemo poštivati zakon i uprave naših poduzeća i naši ravnatelji ustanova će se prilagoditi svim preporukama koje će doći od povjerenstva za sprečavanje sukoba interesa. Ako je u previše nazvan odbora, onda će se maknuti. To je to. A, čini mi se da je to već i napravljeno.